I Bajram će doći, i noć jaumi Ašure, i rumeni hor prepelica za duše onih što odoše sa ovog svijeta, i 1000 radosti u rasprhu bejturana, kao u glasu punom džennetskog daha. I ti ćeš treptati nad punim svojim zagrljajem, blaga u riječi kojom kretnje vežeš. Koliko sjemenja za zdjelice i pamtivijeke, koliko cvatja s nebeskih mladica, koliko lipovih kapljica na okrajcima mahrame i zevnje u koju, kao u lijevak smjerni, tuge svijeta zbiraš. Slit će se žubori dječjih glasova i kumrije na goblenima. Simnuće mladi mjesec ponad borovih rana, i ti ćeš u mladoj trešnjinoj sjenci slušati sva moja tirkizna glasja. Ti ćeš da šutiš, zauvijek sklonjena u ležaljku Božjeg hlada.